Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti. Samo fakti. Dobrodošli u podcast Samo fakti. Ja sam Mirela Pejaković-Levstek, a moja gošća je Marija Sljepčević, profesorica Sveučilišta VERN. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, Sveučilište VERN i Hrvatska udruga digitalnih izdavača pokrenuli su fact-checking servisa za suzbijanje dezinformacije i lažnih vijesti u sektoru turizma. Kako je došlo do pokretanja ovog servisa? Mislim, vrlo specifičan segment. Tako je. Pa svakako smo htjeli sudjelovati u natječaju Agencije za elektroničke medije i Ministarstva kulture i medija. To nam je bio logičan put, s obzirom da sveučilište ima studij novinarstva, zapravo 4 komunikacijska studija i studij turizma i neki od nas se ozbiljno akademski bavimo temama fact-checkinga. Ja sam osobno doktorirala na toj temi, napisala nekoliko radova, nekoliko naših studenata je već diplomiralo i rade na toj temi i htjeli smo jednostavno sudjelovati u tom projektu. Većina fact-checkera je fokusirana na političku komunikaciju, to je ono gdje smo najugroženiji, gdje se informacijsko ratovanje zapravo utječe na naše demokratske procese, ali sve veći broj fact-checkera odlučuje se za usko specijalizirane teme. Ili dosta je tu recimo klimatskih promjena, znanstvenih fact-checkera, fokusiranih samo na hranu, samo na određene teme poput rata u jednoj zemlji, ili dosta je sad takvih fact-checkera na svijetu i zaključili smo da nam je najbolje također uzeti jednu nišu. Odlučili smo se za turizam, čisto i zbog naših studija turizma i činjenice da okupljamo veliki broj stručnjaka i u tom području na 2 diplomskom i preddiplomskom studiju i naravno s obzirom na to da imamo studij novinarstva. Turizam ne moramo komentirati koliko je nama važna gospodarska tema i koliko štete dezinformacije i zapravo manipuliranje podacima u turizmu mogu nanijeti svakoj državi, pa tako i nama. Koliko je fact-checking važan? Naime, koliko se on razlikuje od novinarskog istraživanja? Naime, često imamo situaciju da zapravo se informacije prikupljaju na društvenim mrežama ili negdje u javnom prostoru je nešto bilo rečeno pa se to uzima zdravo za gotovo. Koliko je zapravo važan fact-checking? Ma beskrajno je važan i ne razlikuje se on od novinarstva. To je jedna kvalitetnija, viša razina istraživačkog novinarstva gdje se vrlo temeljito obrađuju svi podaci jer nitko si ne želi priuštiti da optuži nekoga da laže, a da zato nema stvarno ozbiljne dokaze. Dakle, s obzirom da je novinarstvo na globalnoj razini tu gdje je, da nikad u povijesti nije bilo niže povjerenje u medije, da se ljudi okreću alternativnim izvorima informacija, da istraživanja pokazuju da se većina ljudi informira naravno isključivo putem društvenih mreža. Nevjerojatno je važno da postoje mjesta gdje će biti zagarantirano provjerene i točne informacije koje će raditi ozbiljan tim ljudi i koji će garantirati najčešće potpisništvom etičkog kodeksa fact-checkera da to što rade da je stvarno ozbiljno. Znači, za mene osobno ono što fact-checkeri u svijetu rade, a zaista je globalni fenomen, rastu preko 200% na godišnjoj razini, to što želi ispraviti ono što je novinarstvo pogriješilo. Etički kodeks International Fact-Checking Networka je najjednostavniji kodeks na svijetu. Ima samo 5 točaka i komunicira ono što mediji nikad nisu napravili. Apsolutno transparentno svog poslovanja, ko su ti fact-checkeri, ko rade, znači imate biografije i fotografije svih autora, svih fact-checkera koji su potpisnici etičkog kodeksa, transparentnost financiranja, znači svaki fact-checker objavlja otkud im novac, kako ga troše, podnosi godišnje izvještaje, znači ono što mediji nam apsolutno nikada nisu dali. Da, kod medija je to malo drugačija situacija. Da. Pogleda se impresum, ali se ne vidi zapravo ništa. Pa mislim i u Hrvatskoj impresumi se ne poštuje se zakon o medijima na taj način da se u impresumima objavljuju podaci koje nas zakon obvezuje. Nažalost, to niko ne sankcionira, ni gospodarska komora koja prikuplja podatke, ni Ministarstvo kulture i medija i jednostavno smo se navikli da se impresumi ne poštuju, ali nije ni Hrvatska tu neki izuzetak što se tiče netransparentnosti medijskog poslovanja.
Nažalost, da. Jedna od teza koja, evo, dok sam malo istraživala, koja se često čuje kao u 80-ima, u 90-ima i zapravo do prije nekih 15 godina nije bio toliki problem sa dezinformacijama, reću tako, ili lažnim vijestima. S pojavom, dakle, društvenih mreža, interneta na način na koji on danas postoji, postalo je lakše manipulirati s onim što se iznosi i kaže se zapravo da bi zapravo fact-checkeri sada trebali biti ti koji bi trebali ispravljati te krive drine. Pa puno je tu krivi drina koje bi trebali fact-checkeri zapravo ispravljati. Ma je, da, mislim, teza je apsolutno pogrešna da nije bilo dezinformacija, mislim, Naravno. svaka propaganda je čisto dezinformiranje, tako da kroz povijest je bilo na sve načine, je li s tim da su lažne vijesti povijesno potiču zapravo iz satire ili iz izrugivanja, što je nekad bio tako jedan legitiman novinarski oblik, međutim, danas se čak i on zloupotrebljava. Recimo, imate portale koji su isključivo satirične informacije poput, ne znam, Putin je nominiran za Nobelovu nagradu za mir. Jeli? To je recimo jedna američka satirička stranica objavila. I ono što je problem danas je činjenica da se i to zloupotrebljava, taj humor u novinarstvu, na način da recimo svi ruski mainstream mediji su vam prenijeli tu vijest na način da američki mediji pišu da je Putin nominiran za Nobelovu nagradu za mir, jeli, i cjelokupno stanovništvo ruskog govornog područja je dobilo tu informaciju putem svih mainstream medija. Jeli. Sad ono što je problem sa fact-checkerima još uvijek i vjerojatno će biti još dugo je njihov doseg. Jeli. Jel, kad vam ruska javna televizija tako nešto objavi, milijuni ljudi koji to vide i par tisuća ljudi koji prate nekog fact-checkera koji će reći da, ali u impresu ove stranice piše da je to satirična stranica i sve što oni objavljuju je naravno potpuna parodija, ali količina medija i alternativnih i mainstream koji su to već prenijeli je naprosto odradila svoje. Tako da veliko je tu pitanje što fact-checkeri mogu, jer ono što oni danas nemaju doseg kakav imaju svi ostali, a na društvenim mrežama količina laži koje se nalazi, istraživanja nam pokazuju da ne znam, kako su rekli, shitization of internet, doslovno je pojam da preko 60% svih sadržaja na internetu je izrazito loše kvalitete, jeli? I dokazano je da se, ne znam, 3 do 4 puta brže dijele lažne informacije na društvenim mrežama. Dakle, problem je taj što kreatori takvih kampanja, informacijskog ratovanja, možemo slobodno tako reći, ciljaju na emocije. Ono što će vas razljutiti, što će vas uzrujati, naravno obuhvaćajući vaš filter bubble, algoritme koji su vas prepoznali, što se vama sviđa, jeli, koji su vaši prijatelji, kakvo je okruženje, koje teme vas ljute, koje podržavate i slično. To je problem interneta. I sad sve što fact-checkeri rade na svijetu je, mislim, apsolutno predivno, ako mene pitate, ali veliki još put preostaje da dođu do publike. Koji su još izazovi s kojima se suočavaju fact-checkeri osim tog dosega? Pa jedan od najvećih je povjerenje, jeli, zato što nije lako raditi posao gdje ste se vi odlučili da ćete uperiti prstom i reći da neko laže u nečemu, dakle automatski imate neprijatelja s druge strane koji je pogođen time što ste ga javno prozvali. Najčešće ih optužuju za pristranost, naročito te političke fact-checkere, jer naravno ako ste napali jednu političku opciju, znači da ste vi zapravo za drugu navijate, jeli? I to su situacije gdje ih se najviše optužuje da su pristrani. Recimo, dosta pokušavaju surađivati sa velikim medijima ili mainstream medijima kako bi im pomogli doći do dosega. I onda recimo situacija u Bosni je bila da, ne znam, surađuju sa jednim dnevnim listom u Bosni i samo da bi imali veći doseg da priče koje su napravili da budu objavljene, a onda ih napadaju sve druge političke opcije da zašto su odabrali baš taj list, jer je njemu vlasnik taj, jeli, i slično. A još jedna neobična stvar koja im se odbija u glavu je upravo ta transparentnost, ili kad vam napišu ko ih financira, onda se dovedu u situaciju da upiru prstom da su plaćenici, ne znam, Soroševi, američki ili slično, američka ambasada financira
jako puno fact-checkera po svijetu. Isto tako big tech, naravno, kompanije koje vam sufinanciraju gotovo sve fact-checkere, znači optužuje ih se doslovno da rade za Amerikance, za nekoga, da im se ne može vjerovati. Da. Koje su najčešće greške u fact-checkingu? Sad kad smo rekli o izazovima, sad ajmo reći ovu drugu stranu. Koje su najčešće greške? Jer one se događaju. Ne možemo reći da se ne događaju. Manje nego na ovoj drugoj strani, ali se dogode. Pa, ja ne bih rekla da ih ima baš toliko, jer ljudi koji se bave fact-checkingom su stvarno dedicated, nemam bolju riječ na hrvatskom, da naprave taj posao što je bolje moguće. Jedna od tih stvari u etičkom kodeksu je i obaveza da će ispraviti sve što nisu točno objavili, da će objaviti kontekst zašto su nešto objavili i slično. Ali fact-checking proces traje užasno dugo. Kužite, zato što da vi možete biti sigurni da ste skupili sve moguće dokaze, da dokažete da je nešto lažno, to su velike istraživačke priče kako je nekoć istraživačko novinarstvo i izgledalo, i ja mislim da se njima užasno malo grešaka potkrada, tim više što neće objaviti ništa za što nisu 100% sigurni da stoje iza toga, ili da je to potpuna laž, da je manipuliranje podacima, da je pristranost, da bilo koju kategoriju već fact-checker odabere, ali čim su pogriješili odmah će to priznat. Opet, za razliku od medija, koji pravo na ispravak netočne informacije jako ne vole. Da. Sad smo spominjali zapravo društvene mreže. Koliko su društvene mreže, bilo koje, sad nećemo niti jednu posebno izlažiti, postale platforme na koje se plasiraju činjenice koje zapravo nisu činjenice, kako to se zna lijepo reći, alternativne činjenice. Činjenica nije alternativna, nego je takva. Koliko su zapravo one pripomogle svemu ovome što danas vidimo? Recimo, predsjednička debata u Sjedinjenim Američkim Državama, kampanja u Hrvatskoj. Dakle, puno stvari je izrečeno u prostoru i sve je završilo zapravo na društvenim mrežama, ne onih 20 sekundi u televizijskim dnevnicima. Koliko obično dobio. Fenomen društvenih mreža je taj da svako može objavljivati sadržaj koji hoće. Tu se i ne radi samo o pojedincima koji imaju možda neke namjere, navijati za jednu političku opciju ili pomoć nekom svom preferiranom kandidatu. Tu naravno moramo govoriti o botovima i o cijelim farmama lažnih akaunta koji proizvode tu količinu informacija. Dakle, ovo sve danas izgleda tako zato što nikad nije bilo lakše biti u javnom prostoru. Ja recimo imam osjećaj da svake godine vodim rad sa svojim studentima kad objašnjavaju kako su društveni mediji. Pa ih onda moram vratiti na definiciju medija, gdje je svaki medij programski oblikovan urednički sadržaj. Što je razlika od svih nas na društvenim mrežama koji nemamo program i nemamo urednika koji će stopirati neku objavu. Ali mislim da je količina botova i razine cyber ratovanja, to je toliko ogromna da smo mi stvarno strašno nezaštićeni i strašno naivni kad mislimo da samo pojedinci nam nešto komuniciraju. Činjenice da se akaunti stvaraju u sekundama novi, da imaju fantastične mehanizme kako dobiti što veću gledanost, kako završiti upravo na vašem profilu, što tagirat, ići ćemo sa 10 videa slatkih mačića, pa će onda ići jedna politička poruka i vidljivost će biti zapravo ogromna. A čak ni veliki oglašivači nisu u stanju, pa čak ni zainteresirani micat svoje reklame sa takvih stranica, recimo lažnih, koje najčešće potpuno fejkaju velike medije. Vi ćete naći stotine stranica na internetu koje su dizajnom, prijelomom, novinarskim stilom identični velikim medijima, gdje neće biti .hr, nego će biti .com, ali će izgledati potpuno isto kao što izgleda mainstream mediji. I postoji tvrtka koja radi velika istraživanja o tome da upozorava velike brendove da im se nalaze reklame na stranicama koje su potpuno lažne. I ono što je tragično naravno je da su često ili potpuno nezainteresirani ili vrlo rijeđe
kontaktiraju agencije koje im rade zakup oglasnog prostora, pa ih mole da skinu svoje oglase, da ne stvaraju promet takvim stranicama, da nemaju toliku vidljivost koju im onda algoritmi daju. Da. Što učiniti ako se u javnom prostoru pojavi informacija koju je teško provjeriti? Odnosno, rečena je, ali je ne možemo provjeriti ili istinita ili nije istinita. Što napraviti u toj situaciji? Recimo, evo, na primjer, češki gosti su odlučili bojkotirati Hrvatsku, veliki naslov, ali nigdje u tekstu zapravo nema pravih informacija o tome što se dogodilo, je li to točno i na koji način. Recimo, što tada učiniti? Kako to provjeriti? Pa najčešće nećemo provjeravati. Dakle, fact-checkeri vam nikad neće se baviti stvarima koje se ne mogu provjeriti. Postoji cijeli niz tekstova, naravno, tvrdnji koje ne možemo provjeriti. Recimo, nečije buduća izborna obećanja ili najave. Za 5 godina u Hrvatskoj ćemo imati to i to. To ne možemo provjeriti. U metodologiji fact-checkinga obično se uzimaju činjenice koje su utemeljene gdje nisu anonimni izvori, kako bi se standardnim novinarskim tehnikama moglo doći do odgovora. Dakle, provjeravat će se zakoni, provjeravat će se službene statistike, kontaktirat će se isti ljudi. Tipično novinarstvo, samo puno temeljitije i više u stilu istraživačkog novinarstva, i uzet će se točno određene provjerljive stvari. Dakle, takve izjave se neće provjeravati, ali će možda fact-checkeri imati potrebu malo dati kontekst. Pa neće napraviti provjeru, nego će reći, ok, ovo je neutemeljeno zato što nema dokaza i slično, ali evo, konteksta radi, ovo su neki podaci statistički koji se tiču ove teme. Tako da neće optužiti nekog da laže, nego će reći, ovo je, ne znam, izvađeno vjerojatno iz konteksta, ali evo vam brojke kog zanima ova tema, kakva je stvarna situacija. Kako je to u turizmu? Turizam je vrlo egzaktan, recimo to tako. On ovisi o brojkama, noćenjima, prihodima i tako dalje. Međutim, svejedno imamo, recimo to tako, grotlo od dezinformacija kada je u pitanju turizam. Ne mislim samo na našu zemlju, mislim i recimo i na Grčku, i na Tursku, i na Španjolsku, kad sve to gledamo ovako. Mi ćemo tek započeti proces fact-checkinga u turizmu, tako da nemam sad tu minuli rad da vam mogu dati neke primjere koje smo radili. Ono što smo proučavali, istraživanja koja smo radili, drugi fact-checkeri što su radili na teme turizma, najčešće se radi o manipulaciji podacima ili izvlačenju konteksta, uzimanju određenih statistika koje vam idu u prilog, i možda puno onako benignije stvari koje se digitalnom forenzikom utvrde da neka destinacija je objavljena fotografija ili video, a zapravo nije sa te lokacije. To je nešto što se danas sa softverima vrlo lako utvrdi, kad su fotografije nastale, što predstavljaju, možete ući u pikselizaciju fotografija, meta podatke fotografija, videa, pokušavate otkriti deepfake videa i slično, tako da najčešće u turizmu se događaju takve stvari. Recimo, jedan primjer je čak jedan, neću sad u dobroj maniri fact-checkera reći koji medij u Hrvatskoj je objavio sliku nekakvog velikog nevremena u Sloveniji koje je poharalo sve pred sobom i ide prema Hrvatskoj. Prije par mjeseci, I digitalnom forenzikom je utvrđeno da je ta fotografija predstavlja nevrijeme, ali koja je bilo, 6 mjeseci ranije u Slovačkoj. Koja je potreba naših medija bila da nešto što se stvarno događa, da se uzme najdramatičnija fotografija koju su mogli naći, koja se točno zna ko je uslikao, kad je uslikao i gdje i što je predstavljala, ili par stotina kilometara dalje. Tako da to je naš senzacionalistički pristup medija. Znači, informacija je točna, ali je fotografija utvrđeno da pripada potpuno da. Spomenuli ste digitalnu forenziku. Pa koje alate i resurse koriste fact-checkeri u provjeravanju činjenica? Što je sve tu na raspolaganju? Naime, ljudi često misle fact-checkeri sjede i onda klika na kompjuter, aha, evo tu sam ga ulovio, to je laž jer je rekao prije 3 mjeseca ovo slike. Dakle, nije to samo tako. To je puno više posla i puno više alata je potrebno zapravo da bi se utvrdilo što je točno, što nije točno. Da, alati su bezbrojni, naravno, i ono što je prekrasno, većina ih je besplatna. I, za sada? Pa ciljano se rade besplatno kako bi se i obični građani mogli služiti
koji se žele malo medijski opismeniti kako bi si mogli sami provjeriti neke informacije. Recimo čak i u tako jednostavnim primjerima digitalne forenzike gdje je jedna fotografija uzeta i stavljena u drugi kontekst. Mi smo, kad smo pokretali projekt, prošli edukaciju u jednom međunarodnom fact-checkeru i onda smo gledali na koji način koriste softvere. Recimo za dokaz da je jedna fotografija koja na očigled nije tamo pripadala, smo 5 različitih softvera koristili. Dakle, jedan nam je pokazao meta podatke od kad je uslikana fotografija, geografsko područje, jedan nam je dao sliku piksela gdje smo vidjeli je možda neki dio photoshopiran. Znači, nikad vam neće koristiti samo jedan softver, zato što svaki od softvera može dodati neku novu crtu i onda obično kad se pišu tekstovi, ako se kaže da je dokazano digitalnom forenzikom, onda vam kažu koristeći alate te. Recimo, ono što je sada zanimljivo, u Sarajevu je upravo domaćin najveće fact-checking konferencije koja se događa na svijetu, Global Fact, ovo je 11. godina, preko 80 država tamo sad sjedi i fantastične teme vode i stvarno ih je gušt za slušat. Tema im je bila fact-checking u politici za vrijeme izbora i provjeravali su koliko se koriste deepfake videa na način da vam stave političare da govore nešto što zapravo nisu govorili. I onda smo komentirali izbore u SAD, u Europi, u Indiji, u Gruziji koji se sad događaju. I onda iznenađujuće ugodna informacija da deepfake nije još toliko prisutan u političkoj komunikaciji, odnosno manipulaciji, ali da ih je jako teško otkriti samo ako stave jaku glazbenu pozadinu. Dakle, da softveri koji mogu otkriti deepfake videa jako loše rade ako je glazba inkomponirana unutra. To je rekao jedan predstavnik fact-checkera u Indiji i onda je komentirao, nadamo se da ovo ne slušaju ljudi koji rade ova videa. Dakle, puno sporije naravno ide tehnika koja otkriva ovakve stvari od one koja nastaje. Mi u akademskom sektoru imamo taj problem sa radovima koji nastaju možda uz upotrebu umjetne inteligencije. Znači, mi smo danas jako dobri u otkrivanju plagijata, ali nismo još jako dobri u otkrivanju takvih radova. Isto tako svaka reakcija koja nastaje nakon nekog softvera koji će proizvesti neku manipulativnu fotografiju, video ili audio zapis, opet će tehnologija kaskat da bude dovoljno dobra da ju može otkrivati. Ali softvera beskonačno puno ima i fact-checkeri ih jako vole i moraju ih koristiti jer da ne rade to što ste rekli, da samo upiru prstima. Dobro, deepfake videi nisu još toliko rašireni, ali su prisutni. To je jedna od zapravo opasnosti, recimo tako pod navodnicima, koja nas čeka zapravo. Kako ćemo se onda tek boriti recimo protiv takve stvari? Vrlo je teško zapravo dokazati, to nije kao u filmovima i serijama, evo sad smo mi malo kliknuli, evo to znamo da je deepfake, to je bila kriva. Nije to baš tako. Nije, ima super vježbi, recimo ja to radim sa studentima, kako imam kolegij medijska pismenost i fact-checking, imate doslovno programe za treniranje medijske pismenosti gdje puštate videa, govore, audio zapise i slično i onda kao mali kvizići glasujete ili nešto manipulirano ili deepfake i za sad po ovome što postoji nisu još toliko uvjerljivi, ali mislim čak da se više koriste u nekim drugim industrijama, zabavnim industrijama, recimo pornografija to zloupotrebljava stravično, gdje naprosto poznate osobe stavlja deepfake-om u kontekst pornografije, što im nanosi naravno strašnu reputacijsku štetu. Ono što je rješenje, naravno, vječni odgovor na sva ova pitanja je medijska pismenost. Recimo, naš partner u ovom projektu HUDI, Hrvatska udruga digitalnih izdavača, prošli tjedan su napravili jednu konferenciju gdje su gostovali predavači iz Googlea koji su naglasak stavili na pre-banking,
poanta je sve što fact-checkeri rade je reaktivno. Da. Laž je već vani, najčešće će uzeti one koji su već viralne, koji imaju najveći doseg iz najviše medija ili su na najviše kanala podijeljeni, ali sve je to reaktivno. Pokušavamo nešto ispraviti nakon što je šteta već nanesena. I sad se razvijaju brojni alati koji su nazvani pre-banking, predrazotkrivanje doslovno, koji po meni je to klasična medijska pismenost, što mi sve možemo napraviti da mi otkrijemo da neko nama manipulira, kako ćemo prepoznati te laži, kako ćemo provjeravati izvore informacija, impresume koje ste spomenuli, hoćemo li vidjeti ko je zapravo ovaj vlasnik tog medija, gdje je taj medij registriran ili slično, hoćemo li na društvenim mrežama vidjeti je li to profil što je najčešće koji je kreiran tjedan dana prije izbora koji ima 10 pratitelja i slično. Ali razvijaju se i softveri ozbiljno, na ozbiljnoj razini od strane Googlea za pre-banking i jako vam se svjetska sveučilišta bave time. Da doslovno rade edukativne materijale na koji način neko manipulira nama, kakvi podaci su do sada prikazivani kao lažni, koliko su dijeljeni, kakav su doseg imali. Tako da sve što radimo do sad u području medijske pismenosti od sad mora biti još na višem nivou. Tako visokoj potenciji, jer mislim čak i obrazovani ljudi u nedostatku vremena nemaju interesa sve ovo raditi što smo sad naveli, provjeravati svaki izvor i slično. Slušajte podcast Samo fakti. Samo fakti. Samo fakti. Sad kad smo spomenuli zapravo koji su sve alati, zapravo da Google pokušava, ja i ostali, doskočiti zapravo svim tim dezinformacijama, lažnom narativu, recimo to tako, jer nije samo negdje je informacija, negdje je narativ. Što smo nažalost imali prilike vidjeti, evo i kod nas u kampanji za parlamentarne izbore, puno toga je rečeno, puno toga je bačeno u medijski prostor, a zapravo neke stvari su bile duboko loše, odnosno netočne, ali onaj tko ih je izgovarao je to predstavlja kao činjenicu koja je takva. Jer ja to izgovaram i ja sam isključivo na vašoj strani i ja se isključivo za vas borim. Kako se boriti protiv takvoga? Jer upravo to, fact-checkeri tek nakon toga mogu reagirati i reći, gledajte, to sve što je taj i taj rekao je bilo lažno. Ili, evo, u predsjedničkoj kampanji Trump je rekao to je to krivo, Biden je rekao to je to krivo. Dakle, puno stvari je reaktivno, nažalost. Kako doći do toga da zapravo prije nego što krene sa time da ljudi znaju da su to dezinformacije? Mislim, lako je za studente, lako je za, recimo, novinare, djelomično, ajde, ali kako doći zapravo do običnog gledatelja, čitatelja, da on shvati da je to zapravo dezinformacija? Odnosno lažni narativ, činjenice koje nisu činjenice, a predstavljaju se kao činjenice. Opsežno pitanje, znam. Da, mislim da to je tako individualno do preferencija i ponašanja svake osobe. Jedino što se sustavno može raditi je obrazovanjem, gdje medijska pismenost se stvarno radi već kroz programe od vrtića do svih razina, pa čak i imate super edukaciju isto od strane naše agencije za elektroničke medije i kolega iz Osijeka koji se bave starijim građanima, medijskom pismenosti za starije građane koje uopće ne treba isključiti iz priče zato što ne bi sad htjela reći da su naivni, ali jednostavno u druga vremena možda nije bilo takva besramna količina takvih laži iznesena da jednostavno im je teško zamisliti ako je nešto na televiziji ili još gore, ako vas propaganda targetira direktno na vaše mobitele, recimo. Radila sam prije 5 godina sa studentima u Indoneziji i radili smo case studije najčešćih propagandi u njihovoj zemlji. Ono što je bilo mi zanimljivo, recimo što kod nas vjerujem da još ne postoji, na koji način targetiraju njihove građane, naročito starije građane, kroz WhatsApp grupe.
I onda imate tu razinu da je osobi koja je možda u nekom ruralnom području ili slabije obrazovana ili slično, dakle nevjerojatno pomisli da nešto što je njemu došlo na mobitelu WhatsApp grupu, da to nije istina. Tako da puno je tu načina manipulacije, a možemo se zaštititi jedino ako to sami odlučimo i ako odlučimo biti odgovorni građani i staviti fokus na činjenice. Na proučavanje ovakvih tema. Koliko je važno vjerodostojno izvještavanje i pisanje tekstova oslonjenih na činjenice? Naime, mi ponavljamo nešto što je zapravo se smatralo, reći ću prije nekog vremena, potpuno normalnim. Ti ne bi objavio tekst bez provjere na 2 izvora. Imao si izvore koji su bili pouzdani, a ne društvene mreže. Ne bi snimao osobu za koju znaš da je možda malo off ili ima sumnjiv background, znači recimo evo dogodio se slučaj da je objavljen tekst sa poznatim stručnjakom, a ovo čovjek uopće nije poznati stručnjak, nego je neko tako. To su vam tako brojni primjeri, recimo ja sam u svom doktoratu proučavala obrasce informacijskog ratovanja Rusije, pa recimo brojni tekstovi koji su se javljali ne samo da nisu poznati stručnjaci, nego su imali situacije gdje su pokojni stručnjaci, znači profesor sa njemačkog sveučilišta koji je preminuo 5 godina ranije objave intervju na 2 stranice u velikim novinama koji naravno govori u korist onoga što njima odgovara na način da sveučilište piše demanti i poziva se na to da je čovjek pokojni. Isto tako, izmišljanje doslovno, bile su situacije, ne znam, stručnjaci iz OSCE-a, doslovno kroz 10 objava u ruskim medijima su se ponavljali izjave jednog stručnjaka za koje su OSCE pisali demanti, objavljivali na svim društvenim mrežama. Mi ne znamo koja ova osoba ne radi tu i nikad nije radila i slično. Međutim, češće su vam manipulacije na način da ciljano uzimate ljude drugačije reputacije za koje znate da će kritički govoriti, recimo konkretno uzet ćete neke istaknute javne ličnosti iz SAD-a za koje znate da se najkritičnije će prozivati neke njihove politike i onda ćete samo njih citirati kao da predstavlja kompletan narativ političke komunikacije SAD-a, pozivajući se da su to relevantni stručnjaci. Tako da toga ima jako puno. Ono što mi u Hrvatskoj u medijima nismo nikad imali su odjeli fact-checkinga unutar medijskih kuća, gdje je to američko novinarstvo institucija koju poznaje oduvijek, gdje će novinar odraditi svoj posao na način, kako ste rekli, kako novinarska struka naravno u svojoj biti uopće zahtjeva da se radi novinarski posao, ali će još kroz odjel fact-checkinga svaki taj podatak biti provjeren, jel to intervju koji je neko dao, pa jel se to stvarno dogodilo te godine, što je recimo rekla osoba u intervju i slično. Mi to nismo nikad imali kao instituciju. Ono što se sad mijenja kroz godine je i ovakvom velikom akcijom koju je napravila naša agencija za elektroničke medije sa ovim dodjelom ovih sredstava za borbu protiv dezinformacija, je taj fenomen da se razvijaju fact-checkeri unutar medijskih kuća. Kao što je to jedna tradicija američkog novinarstva i smatram da je to dobro, neupitno, 3 su ta poslovna modela fact-checkinga. Jedan je da su dio velikih medijskih kuća, drugi je da su NGO-vi, poput našeg faktografa, ili da su pri sveučilištima, kao što imamo situaciju koja sveučilište Versas. Ja sam uspjela odgovoriti na ovo kompleksno pitanje. Dobro, rekao bi jedan stari kolega, ali to je potpuno normalno, mi smo nekada morali sve imati činjenice, sve popisano je, sve izvore i urednik je sve morao znati. Tako da danas izgleda da je puno lakše ukucati u Google, aha, tu sam našao prva 2 linka, to ću iskopirati, to je moj članak. To postaje sve veći zapravo problem, to takozvano copy-paste novinarstvo, gdje se zapravo sve može naći u javnom prostoru bez ikakve provjere. Naravno, da, to je sad ovo puno šira rasprava o kvaliteti današnjeg novinarstva, o brzini produkcije, o onome što postaje prioritet
medijima prilikom izvještavanja. Ono što je stvarno tužno, što sva istraživanja koja sam ja vidjela, koja mjere količinu informacija u medijima koji dolaze iz društvenih mreža, recimo ono što mi je bilo strašno poražavajuće, gdje su informativni. Znači doslovno su radili analizu sadržaja hrvatski znanstvenici dnevnika naših svih televizija, informacija koje dolaze sa društvenih mreža. Nije problem kad je u zabavnom programu, ne znam, neka glazbenica je nešto stavila na svoj Instagram profil, pa su onda oni oko toga stvorili priču, ali količina podataka koja u informativnom programu dolazi sa sadržaja društvenih mreža, što je za mene razina, jer jedan političar komentirao drugoga i onda su ovi naprosto prenijeli te statuse i to je to. Mislim da potreba za takvom hiperprodukcijom sadržaja, recimo ja sam na 15 godina na studiju novinarstva i pratim vrlo rado karijere svojih bivših studenata i svi koji započinju karijere na portalima, ja vam to ne mogu opisati, dnevne kvote koje oni imaju da proizvedu na tim portalima koji su i među najvećim portalima u Hrvatskoj. Meni je to, ja isto potičem iz novinarstva, meni je to sumrak novinarstva. Kad dođe studentica i kaže da je napisala u danu 25 članaka, onda vam je jasno kakav je to sadržaj, ali to su doslovno kvote. Onda kako ćete doći do sadržaja nego da zapratite na društvenim mrežama sve koje su relevantni i stvarate mini vijestice na bilo koje teme koje se od vas traže. Da. A mogu li se izdavači natjerati, recimo to tako, da isprave netočne informacije kada se metodom fact-checkinga zapravo dokaže da je vijest koju su objavili ili činjenice koje su u tekstu, ne mora biti cijeli tekst, ali dio činjenica, su zapravo netočne? Da li fact-checkeri mogu sad reći, ok, mi smo sad pogledali, prošli smo svim metodama forenzike, sve smo istražili, dakle, ovaj dio teksta je netočan. Da li su u tom slučaju dužni mediji dakle, objaviti taj ispravak? Jer znamo da je demanti dozvoljen u slučaju ako je neko u tom tekstu i on je rekao ja nisam to rekao, molim demanti. Ali što u ovom slučaju? Jer to bi značilo onda da bi zapravo svi mediji morali konstantno... Pa da, mislim, Zakon o medijima definira način ispravljanja netočnih informacija za koje neko mora poslati pismeni zahtjev u roku mjesec dana na ime glavnog urednika, ali nema još ovakve verzije u našem zakonu i sumnjam da ima igdje, niti ju mogu zamisliti iskreno tako brzo da se negdje pojavi. Pa tu se vraćamo na novinarsku etiku, definitivno, jer ako vam je negdje utvrđeno da je informacija netočna, onda je najmanje ono što možete napraviti na razini pristojnosti je da to maknete. Po nekom mom iskustvu obično vam maknu takve mediji, stvarno maknu takve objave, čisto jer ne voli da ih se prozivaju, znaju da ako je neko stvarno dokazao da im to ničem ne pridonosi i upravo zato recimo jedan od softvera koji fact-checkeri obavezno koriste kao prvu instancu je mjesto arhiviranja svih tih objava. Znači spremaju vam se svi meta podaci, screenshotaju se stranice kako su izgledali, što je točno objavljeno i slično, jer do trenutka kad oni već njih recimo kontaktiraju, popitaju pa zašto ste to, s kim ste razgovarali ili nešto, će već maknuti. I onda vam se koriste velike baze gdje su vam pohranjeni svi originalni tekstovi, tako da ćete često u fact-checking tekstovima pročitati, naravno tekst je skinut prije objave ovog teksta, ali već je imao veliku vidljivost, već je na društvenim mrežama odradio svoje. Baš tako odradio svoje. No. Ali maknut će, zakon ih naravno ne obvezuje, obvezuje ih naravno novinarska etika, deontologija, ali više mislim da je to čisto poslovni razlog, vi ste već odradili što ste htjeli, ali će se maknuti, upravo zato je prvi korak fact-checkinga da se arhivira i dokaže da je to stvarno bilo objavljeno. Što s umjetnom inteligencijom? Dakle, ona je sve više prisutna. Dakle, sad postoje razni servisi koji od besplatnih do onih koji se plaćaju. Koliko je to prijetnja ili pomoć, dakle, u fact-checkingu? Pa
sva softverska rješenja su pomoć. U fact-checkingu sve što možete iskoristiti da biste nešto dokazali. Alati umjetne inteligencije su brojni, mi ih koristimo već jako dugo, a da njih nismo ni svjesni. Ne svode se oni samo na ovo zadnje što je sada izašlo. Pa nisu prijetnja fact-checkerima, ali fact-checkerima mogu pomoći u radu. Recimo, isto jedan od alata koje Google razvija, ne mogu se sad sjetiti točno naziva, je isto doslovno na razini umjetne inteligencije koja pomaže novinarima, istraživačima da sumiraju desetke tisuća dokumenata. Gledala sam baš jedno predavanje gdje su pokazali, ne znam, gdje su u software od Googlea koji je radi isto na principu umjetne inteligencije, gdje je uneseno 40,000 dokumenata koji su bili u hard copy, koji su novinari skenirali, ubacivali da im se nađu poveznice, transakcije i slično, i gdje su imali veliku uspješnu priču samo zbog softvera koji im je uspio pronaći zajedničke nazivnike podacima koje ručno nikad ne bi mogli. Tako da mislim da fact-checkeri su sigurno opet na engleskom da kažem što se kaže early adopteri raznih tehnologija, zato što im stvarno jako trebaju i zato što se najčešće i bave sadržajima koje je neko napravio koristeći upravo najsofisticiranije tehnologije, tako da si ne mogu priuštiti kaskati. Tako da nije tu velika zabrinutost. Znači, tehnologija je dobro došla, barem u ovom dijelu. Pa, kažem, moraju je poznavati nadprosječno. Koje su etičke dileme fact-checkera? Ima li ih? Pa, evo recimo, sviđa mi se naslov jednog znanstvenog rada koji sam pročitala prije par godina, zvao se Who's Checking Fact-Checkers. Ne znam, ja sam uvijek onako jako optimistična i navijački raspoložena prema fact-checkerima općenito. Mislim da je da postoje mjesta gdje možemo sa sigurnošću otići i biti sigurni u nečiju metodologiju i etičnost, da je prekrasno. Ono što im od srca želim je bolji doseg i veće prihvaćanje od strane njihovih publika. Recimo, na tom kolegiju fact-checkingu kojeg imam na Vernu, analiziramo rad velikog broja fact-checkera i onda svaki put kažem studentima da svakako odu i na njihove društvene mreže, da pogledaju koliko imaju pratitelja, kako im reagiraju publike. To su nevjerojatno mrzilački komentari. Napravite to sve o čem smo sad pričali, kako izgleda metodologija, kako uopće dođe do objave jednog teksta. I onda ispod imate pratitelje koji pišu, da, vi ćete nam reći, ko ste vi da kažete da neko laže i slično. I to, Hrvatska tu nikakva posebna priča nije bila, jer bavim se tim fenomenom već godinama, svima im je isto, što mi, isto nije jasno, zašto ih pratite, ako je jedina poanta opet, napadanje, vrijeđanje, iako, opet kažem, ne mora znači da se tu isto radi o stvarnim ljudima, koji ih napadaju na taj način. Rekla bih da etičkih dilema tu puno nema, zato što su najviše usmjereni upravo na tu etičnost i znajući da je novinarstvo i da su mediji zeznuli sve što su mogli zeznuti, da su izgubili povjerenje svojih publika, da su previše okrenuti senzacionalizmu i upravo zato nikad vam neće stavljati jako senzacionalističke naslove tipa nećete vjerovati što je ovaj medij slagao. Najblaže, čak vam u svojim tekstovima neće ni reći koji mediji, nego će samo staviti naslov pa će linkat pa da vodi tamo, ali neće reći evo taj medij je to objavio. Znači vrlo drugarski oni to na neki način rade, tako da ako su stvarno odlučili raditi posao fact-checkinga onako kako je on zamišljen i kako ih radi nekoliko stotina na svijetu danas, pridržavajući se tih etičkih načela, zapravo nema problema. Dakle, to je da ne objavljuju ništa u što neće biti sigurni, da ne odu u tom smjeru senzacionalizma u kojem je novinarstvo otišlo i da naravno priznaju napravljene pogreške i da ih objave. Ali to je nešto čime se svi oni hvale. Ne možete biti potpisnik
International Fact Checking Networka, njihovog kodeksa, ako to sve zaista ne radite, i to Pointer institut vrlo ozbiljno shvaća i nisu svi fact-checkeri ili njihovi potpisnici. I evo zapravo za kraj, što ako recimo novinar odradi aljkav posao, dakle ne odradi članak kako treba, dakle senzacionalistička i naslov, izvori su upitni, da li jesu, da li postoje ili su malo off, recimo to tako. Koja je uloga urednika? Naime, to se cijelo vrijeme zaboravlja. Svi se govore, novinari su ovo objavili, novinari su ono objavili, ali iznad novinara postoji isto osoba koja... To se govorite o medijima, ne da, o medijima. Dakle, fact-checker onda ima posao, dakle, riješiti taj dio. Koliko bi možda sve to bilo, recimo, blaže, odnosno lakši posao fact-checkerima, da sam urednik kaže, gledajte, taj tekst, ja hoću ta dva izvora, mislim nisu svi Woodward i Bernstein, znamo to, ali svejedno, ipak imamo izvor, znamo o čemu pričamo, utemeljili smo na činjenicama, ali, dakle, ta osoba pusti takav članak van. Pa da, sad opet se vraćamo na tu potpuno drugu temu stanja novinarstva. Samo da, korak nazad. U Hrvatskoj. Ja sam, stvarno nisam već dugo godina u aktivnom dnevnom novinarstvu u kojem sam bila i znam što i u teoriji novinarstva, a i u praksi što znači urednička uloga i kako to treba izgledat. Zašto to danas tako izgleda? Pa evo opet mogu prema tim saznanjima svojih mlađih kolega koji su u redakcijama reći da to zapravo niko ne čita. Da ne radi se o tome da urednici to odobravaju, nego često prođe bez uredničke provjere. Mislim da je to najveći problem, ali to vam već govore brojke u redakcijama, smanjivanje, otpuštanja. To su poslovi koji su nekoći lektori, korektori mogli pomoći ili pokazati na onu neku logičnost u tekstu i slično, a kamoli onda urednici, bar evo novinarstvo kojem sam se ja bavila je tako izgledalo, i nije bilo moguće da tako nešto izađe, ali ovo je sad pitanje za nekog medijskog menadžera i glavnog urednika. Samo sam htjela reći možda da dio urednika odradi posao, fact-checkeri ne bi imali toliko posla, jer bi, dakle, malo manje bi izašlo lošeg narativa i iskrivljenih činjenja, odnosno iskrivljenih teza, neću reći činjenica, nego teza. Znam, ali to je više do uređivački politike svakog medija koji odlučuje tako, medije koji si nikad neće dopustiti tako nešto da objave, da izađu nešto što je aljkavo ili nepotpuno odrađeno bez sugovornika i slično, a imate medije koji su za hiperprodukciju ili imaju neku svoju agendu pa će si neće mariti za takve stvari. Mislim da je to više do same politike medija, odnosno njihove uređivačke politike. U želji da svaka medijska kuća dobije fact-checkere pa da bude lakše svima i da dobijemo prave vijesti. A hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Samo fakti. Samo fakti. Fakat fakti.